Lijepi pozdrav svima. U ovoj lekciji rješavamo zadatak izračunaj opseg i površinu kvadrata čija je dijagonala duga 10 cm. Znači, zadana nam je dijagonala kvadrata, a računamo opseg i površinu kvadrata. Pa prvo ćemo skicirati lik koji se spominje u zadatku, znači to je kvadrat. Na skici označimo duljine njegovih stranica, sve četiri su jednake, znači a, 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 a. U zadatku se spominje i dijagonala, pa ćemo i nju nacrtati. I oznaka za dijagonalu je D. Sad idemo zapisati što nam je zadano. Znači, izračunaj opseg i površinu kvadrata čija je dijagonala duga 10 cm. Znači, dijagonala je duga 10 cm, to je D. D je jednako 10 cm. Ništa drugo nije zadano, pa ćemo podvući. A traže se opseg i površina kvadrata. Znači, O jednako upitnik, P jednako upitnik. Pa po kojoj formuli računamo opseg? Opseg računamo po formuli O je jednako 4a, a površinu po formuli P je jednako a na kvadrat. Znači, da bih izračunala opseg, moram znati koliki je a. I da bih izračunala površinu, također moram znati koliki je a. A da li mi je a zadan? Pa nije. Zadana je dijagonala. Pa šta ćemo onda sad? Da li znamo neku formulu za opseg u kojoj se koristi dijagonala? Pa ne, takva formula ne postoji. Mogla bi se izvesti, ali ono, nije izvedena, nije praktična, znači možemo reći ne postoji. Pa onda moram koristiti baš ovu formulu koju imam. Znači formulu za opseg pomoću stranice A. Budući da ja stranicu A ne znam, onda prva stvar koju sad moram napraviti je izračunati tu stranicu A. A kad izračunam A, onda ću to uvrstiti ovdje i dobiti opseg. Kako ću izračunati stranicu A? Pa pogledajmo što je zadano. Zadana je dijagonala. Mogu li iz dijagonale izračunati stranicu A? Pa da, to smo radili u prošloj lekciji. Pa zapišemo formulu za dijagonalu. Znači D je jednako A korijena iz 2. Dakle, vidimo da ta formula povezuje dijagonalu i stranicu A. Znači, ako mi je zadana dijagonala, pomoću te formule mogu izračunati A. Pa ajmo onda sad odavde izvesti formulu za A. Da bih izvela formulu za A, zamijenim strane da mi A dođe na lijevu stranu. Znači A korijena iz 2 prepišem lijevo, a D prepišem desno. Ovo je postupak koji sam objasnila u prošloj lekciji. Opet se sjetim da želim formulu za A. Znači tu mi smeta korijen iz 2. Pošto se tu skriva množenje sa korijenom iz 2, sad radimo suprotno. Znači dijelimo obje strane sa korijenom iz 2. Kad lijevu stranu, znači A korijena iz 2, podijelim s korijenom iz 2, korijen iz 2 i korijen iz 2 se pokrate, ostaje A. A na desnoj strani D dijelim sa korijenom iz 2, to je D kroz korijen iz 2. I time sam dobila formulu za A. A je jednako D kroz korijen iz 2. Sad idemo uvrstiti umjesto D to koliki je on, znači ovih 10. Znači A je jednako, razlomačka crta, umjesto D uvrštavam ovaj 10, a dolje imam korijen iz 2. Znači 10 kroz korijen iz 2. Ovo rješenje nije sređeno jer imam korijen u nazivniku. Znači moramo racionalizirati nazivnik, znači i brojnik i nazivnik množim s tim korijenom koji mi dolje smeta. Znači puta korijen iz 2 kroz korijen iz 2. Pa je A jednak, 10 puta korijen iz 2 je 10 korijena iz 2. A u nazivniku imam korijen iz 2 puta korijen iz 2, to je 2. Da li se ovdje još što da srediti? Da, možemo kratiti 10 i 2 sa 2. 2 podijeljeno s 2 je 1, 10 podijeljeno s 2 je 5. Nazivnika sad više nema jer je dolje ispala jedinica, znači imamo jednostavno gore 5 korijena iz 2. Znači A je 5 korijena iz 2, čega? Ista je mjerna jedinica kao i kod dijagonale, znači centimetara. I time smo dobili rješenje za A. Neću ga uokviriti jer to nije ono što se traži. Traže se opseg i površina. Ova usputna rješenja je obično samo podvučem, a ona krajnja uokvirujem. Da li da ovdje idem računati onu približnu vrijednost za A? Pa neću ju računati jer, opet ponavljam, to nam je usputni rezultat. U zadatku nas se ne pita koliki je A, pa mi nije sad bitno računati približnu vrijednost, a točna vrijednost mi treba da bih to dalje uvrštavala tamo gdje treba. Idemo sad A uvrstiti tu za opseg, znači opseg je jednak, prvo prepišem ove 4, tu se skriva puta i umjesto A uvrstim 5 korijena iz 2. Sad to idem pomnožiti, O je jednako, 4 puta 5 je 20, korijen iz 2 prepišem,
Ovo se dalje ne da srediti, samo moram dopisati mjernu jedinicu, istu koja je bila i kod stranice A, znači centimetara. I ovo je rješenje za opseg. Možemo izračunati i približnu vrijednost, znači O je približno jednak. Znači moramo ukucati 20 puta korijen iz 2. 20 puta korijen iz 2. Jednako je 28,28 i tako dalje. Zaokružit ćemo na jednu decimalu, znači gledam 28,2. Prva odbačena decimala je 8, ona je veća od 5, pa ćemo zaokružiti na većega, znači na 28,3. Znači opseg je približno jednak 28,3 cm. Evo, to je i približna vrijednost. Još moramo izračunati površinu, tu gore nema mjesta pa ću nastaviti ovdje dolje. Znači P je jednako, moram uvrstiti A pa na kvadrat. A je 5 korijena iz 2, znači u zagradi 5 korijena iz 2 pa na kvadrat. Zbog kvadrata ide ova zagrada. Sad to kvadriramo. Kako se to kvadrira? Između 5 i korijena se skriva puta, znači to je umnožak, pa samo kvadriram svaki faktor posebno. Znači 5 na kvadrat je 25 puta korijen iz 2 na kvadrat, korijen i kvadrat se pokrate pa ostaje 2. I P je jednak, 25 puta 2 je 50, čega? Stranica A je bila izražena u centimetrima, onda su ovdje centimetri kvadratni. I time smo dobili rješenje za površinu. Kao što vidimo, nema nikakvog korijena ovdje, korijen je nestao, pa je to točna vrijednost i ne moramo računati približnu. Dakle, predlažem da sad zaustavite video, da ove zadatke riješite na papir, a nakon toga pokrenite video pa provjerite svoje rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Ako slučajno u B zadatku niste znali kako iz dijagonale izračunati stranicu A, pogledajte prethodni video u kojem smo za razne slučajeve, znači za razne duljine dijagonala, pokazali kako se izračunava A, odnosno što se sve s tim korijenima u računu može dogoditi. Lijepi pozdrav svima!